Joža, daj još jednu. Damo li? Ovo ti je bila sjajna ideja, sjajna možda. To je, boga mi, još bolja. Mislim, ovaj petak, znaš, to dođe kao neke tradicije. To je već uhodano, znaš. Svakog prvog plaća, onda prvu nedlju platiš stanarinu, utorak platiš. Hvala, u utorak platiš telefon, struju, u petak obaviš malo kućne poslove, kupanac i noga. Je li i tako svakog mjeseca? Da, stalno. Svakog mjeseca, svakog. Izvolite. Hvala. Zvonko, ja sam pokušao jednom tromjesečno, a boga mi nije uspjelo. Pa mogu ti raziti, ti si krivo startao, trebaš tražiti jedan put jedno, onda dobiješ jedan put mjesečno. I ovdje se nalazi. A gdje je društvo? Koje društvo? Petkari, brate. To, slušaj, Krvo je u Tunisu gradi neku centralu, Davo radi u Splitu, u brodogradilištu, Ivica je liječnik u Sarajevu. Nema više, ne sastavimo se. Jedan put godišnje, ako se slučajno sretno. Šta? Je li ti To znači da... Ja sam mislio da ti kuš. A dobro, što si ti mislio da ću ja ovako provesti već u muškom društvu i slušati stare vice? Da, kapiram, pa to... Randes, jel da? Neka stalna veza. Molim te, Rođo, saberi se. Kakva stalna veza? Stalnu vezu imam doma. Treba mi još nekakva stalna veza. Nikakva stalna veza, nešto bez veze. Improvizacija, sloboda. Dođeš ovamo, popiješ piće i kibiš. Šta kibiš? Izvini, ja nemam iskustva u tome. Okreni se. Molim? Okreni se. Što vidiš, hm? Što vidim? Krivo gledaš. Krivo gledaš, desno. Što vidiš? Ovdje. Ništa ne vidiš. To su dva muškarci, čovječe. Desno. Ja vidim dugi kose. Desno. Što vidiš, hm? Ono tamo? Što ti normalno, pa to su dve klinke, čovječe. A što mi tražimo dva penzionera? Nije, mislim nego da nisu suviše mlade. Za koga? Za nas. Okreni se. Ja ću te reći što vidiš, znaš što vidiš? Vidiš djevojke umjereno mlade, šarmantne. Što čuješ? Šta čujem? Djevački smijeh, umjereno skalašen. I što ti to govori? Meni? Da. Šta mi govori? Što ponavljaš stalno što mi govori? Ko? Pitam, što ti to govori? Ja, mahinalno. Jasno sve. Šta? Koje? One su upravo sada zrele za društvo. A nisi znao? Krenu u šumski dvor. Šumski dvor? Upravo su zrele da krenu s nama u šumski dvor. Trebaju samo priče. Na koji način? Pa ima 101 način. Pardon.